Pa evo, mislim da smo napravili odličnu uvertiru za derbi koji je sad u nedjelju, da smo pokazali da smo dobro radili na pripremama i eto, bit će možda malo nam se ova poremetila ova koncepcija zbog ozljede dva stopera, standardno još nema kapetana. Tu Marija malo će, tako da će tu biti malo poteškoća, ali mislim da s obzirom na ovo sve što smo pokazali do sad možemo očekivati pozitivan rezultat i dobru utakmicu. Pa sigurno da je velika čast, pogotovo pred ovakvu utakmicu, pred Atki derbi, biti kapetan. Normalno da je to jedna malo, osjećaš sigurno malo veću odgovornost, ali mislim spreman sam na to i povijest momčad je li sad u tom derbiju da nadam se u pobjedu. Je, a u cijelom ovom radu što smo dosta radili prvi dio sezone i na početku sezone se tako pričalo da ćemo biti, ne znam, sredina, da ćemo se boriti za opstanak. Kasnije smo pokazali da je to skroz obrnuto na kraju bilo i zašto opet sad ne bi. Mislim, sigurno da imamo ovih poteškoća, da nema nekoliko igrača, skoro pola momčad, ja moram reći, od prvi dio sezone, ali sve su to momci koji će ući u igru željom dokazivanja i da pokažu da se na njih može računati. Mislim da se nemamo čega bojati. Dinamo je jedna kvalitetna ekipa na svim pozicijama, dobro pokriveni, duplirani. Ne znam gdje možemo tu vidjeti slabu stranu, ali kažem opet, mi smo tu, igramo na Poljudu, nikad nije bilo lako igra na Poljudu, tako da mi uz naše navijače sigurno imamo jednog igrača više. Pričao sam malo s trenerom, malo u ovoj koncepciji, kako trener zagovara i kako igramo, meni malo sad čak i više odgovara igrati nazad, tako da smo u dogovoru s njim to napravili. Ja se nadam Giga, pokazao je da je u formi kad smo kada smo krenuli, evo, prva utakmica odmah asistencija i gol. Nadam se da će to bar nastaviti još ovu utakmicu. Svi se bojimo da se opet neki igrač ne bi ozlijedio, ali ako se bojiš, ako je uvijek igraš s nekom kočnicom, tek onda se dogodi. Normalno, za trenera, za ozlijeđene igrače i za sve nas da pokažemo da nagradimo svoj rad. Znao smo da će biti teško u Koprivnici. Trenirali smo dobro na pripremama i išli smo tamo po pobjedu i eto, to smo stvarili. Mislim da smo igrali jako dobro i da ćemo to ponoviti protiv Dinama. A vidjet ćemo sve. Ima tu još koji mogu odlučiti. Giga, Franko, Veša, da ćemo vidjeti. Stojanović. A normalno da sanjam. Kome to nije san riješiti derbi? Hajduk Dinamo. Što ste rekli? Da svojim golom riješiš derbi. Pa to je svima san, a posebno napadaču i na polju. To mi je najveći san.